Dobar dan, dragi učenici. Pozdravljam vas na početku još jednog online sata iz povijesti koje smo priredili za učenike 4. razreda gimnazije. Naša današnja tema je razvoj znanosti, tehnologije, kulture i sporta u drugoj polovici 20. stoljeća. Pa krenimo. Ostvarit ćemo sljedeće ishode. Objasnit ćemo znanstveni i tehnološki razvoj u drugoj polovici 20. stoljeća i opisati kulturna dostignuća iz druge polovice 20. stoljeća. Referirat ćemo se naravno i na hrvatske dosege u znanosti i kulturi, a zahvatit ćemo malo i 21. stoljeće jer su neki izumi, pogotovo tehnološki, itekako vezani uz naše vrijeme. Pa krenimo. Što se tiče razvoja prirodnih znanosti, jako su se u ovom periodu razvila medicina i biologija, prije svega zbog razvoja tehnologije i uvida u subatomske čestice, viruse, bakterije, što je pospješilo razvoj prirodnih znanosti. Što se tiče, recimo, biologije, jako je došlo do razvoja genetike, prije svega nakon otkrića strukture DNK, što su učinili znanstvenici Crick i Watson. To je potaknulo razvoj, dakle, te velike, važne grane biologije kojom se danas brojni znanstvenici bave, a to je genetika. Kemija se razvila posebice grana organske kemije, a jako često je primijenjena i u industriji. Isto tako, kemija je jako primijenjena i u farmakologiji. U ovom periodu je došlo do izuma brojnih lijekova i cjepiva za brojne bolesti. Neke bolesti su iskorijenjene, koje su dotad prijetile čovječanstvu. Neke bolesti, nažalost, se pojavljuju kao nove, pa znanstvenici ubrzano traže lijek za njih, a mi se isto nalazimo u sredine pandemije i nadamo se da će upravo zbog tih marljivih znanstvenika koji zaista ubrzano rade na otkriću cjepiva protiv ovog virusa, sve to uskoro prestati, da ćemo se vratiti normalnom redovnom načinu života. Što se tiče fizike, kvantna fizika se jako razvija, istražuje se priroda svemira, porijeklo svemira, a tražeći nove izvore energije razvija se posebno i nuklearna fizika. Međutim, upravo razvoj nuklearne fizike i primjena nuklearne energije je pokazala koliko su još uvijek sve te znanstvene činjenice pa i znanstvena dosegnuća u opasnosti od toga da pođe nešto po zlu. A pošlo je po zlu 1986. u Černobilu. Naime, došlo je do eksplozije na jednom od 4 nuklearnih reaktora u nuklearki Černobil u Ukrajini, a posljedice katastrofe su bile takve da je puno ljudi umrlo izravno od opeklina radijacije, ali su se zbog radijacije mnogi razboljeli i utjecaj se osjetio i u Bjelorusiji, u Rusiji, pa čak eto i do hrvatskih prostora, jer ako pitate svoje ukućane, sjetit će se da su bile posebne mjere zaštite i zdravstvenih, dakle, pridržavanja nekih zdravstvenih mjera upravo u ovom periodu zbog Černobila. To se dogodilo 1986. Černobil je danas pusto mjesto, ali je opomena da se ne treba, dakle, opustiti upravo jer nuklearna energija je strašno jaka i može u svakom trenutku, ako izmakne nadzoru, dovesti do katastrofe. Rekli smo da je istraživanje svemira bila jedna od posljedica hladnog rata i da je dovela do nekih zanimljivih i važnih otkrića i postignuća. Sovjeti su prvo lansirali satelite, recimo satelit Sputnik 1957. Onda su Amerikanci osnovali svemirsku agenciju NASA 1958. A onda kreće utrka ko će poslati prvog čovjeka u svemir. To je za nekoliko mjeseci ranije uspjelo Sovjetima 1961. koji su poslali Jurija Gagarina. Poslije toga su Amerikanci poslali Alena Sheparda, pa onda Sovjeti prvu ženu 60. godina, to je bila Valentina Tereškova, a Amerikanci su ipak nekako pobjedili u tom svemirskom ratu jer su prvi poslali posadu na mjesec 1969. godine. Krajem 20. stoljeća, kad prestaje hladni rat, znanstvenici se svijeta udružuju i skupa grade
međunarodnu svemirsku postaju na kojoj su se izmijenili do sad brojni znanstvenici i astronauti, oko 200 njih iz različitih država, i istražuju upravo svemir i prirodne zakone. Ovo su Juri Gagarin i Valentina Tereškova. A ovo je posada prvog, dakle, Apollo 11, prva posada koja je stigla do mjeseca, Neil Armstrong, poznat po riječima "ovo je mali korak za čovjeka, veliki za čovječanstvo", Edwin Buzz Aldrin i Michael Collins, posada Apollo 11. Buzz Aldrin, ovo su njegove stope, to je jedna od najpoznatijih slika. Vi možete istražiti, recimo, koliko je ljudi ukupno stupilo na mjesečevu površinu, kad se i zašto prestao sa slanjem ljudske posade, što se dogodilo s misijom Challenger 1986. kada je došlo do jedne katastrofe, koje su svemirski projekti dalje aktualni. Zatim možete pogledati kretanje, dakle, programa Voyager, dakle, dostignuće programa Voyager. Što tiče tehnike i tehnologije, puno se toga promijenilo, usavršilo, bolje rečeno. Automobili i avioni su postojali prije Drugog svjetskog rata, ali su se usavršili u ovakav tip Boeinga, ili u Teslu, ovo je Model 3, jedan od najmodernijih automobila na električni pogon danas. Međutim, najveća je promjena u pojavi te informatičke i digitalne revolucije, koje su zauvijek ljude vezale uz aparate, rekli bismo uz kompjutere, i dovela do toga da nam je nezamislivo da nekada interneta, mobitela, kompjutera nije bilo. A vjerovali ili ne, evo i u razdoblju kad su vaši roditelji bili mladi, kad sam ja bila vaših godina, nije bilo ni mobitela ni interneta dok ste vi s tim rođeni. Vidite koliko je to sve ubrzano. Ovo, dakle, internet, koliko je internet važan i danas, ne možemo zamisliti život bez njega, on je izvor informacija i komunikacija i odvija se ekonomija, privreda preko njega, pa možete istražiti neke pojmove vezane uz internet. S druge strane, ovo je, recimo, ovo su produkti IBM-ovi, znači tvrtke IBM, koja je krenula isto u svemirskom tom programu s onim velikim kompjuterima u obliku velike sobe, a ovo su, dakle, hard disk, RAM, ovo je, recimo, magnetska traka na karticama za plaćanje, bar kod bez kojeg danas ne možemo zamisliti ni jedan proizvod. Znači, to je sve od, dakle, jedne tvrtke, to je IBM. Zatim, imamo primjere razvoja informacijske tehnologije. Vama nešto nezamislivo, a to je kazeta za slušanje glazbe, pa video kazeta za gledanje filmova, pa floppy disk, dakle, disketa gdje smo pohranjivali podatke umjesto USB-ova. Pa, recimo, danas stavimo slušalice u mobitel stavimo, dakle, glazbu i slušamo. A nekad smo imali posebne uređaje, to su se zvali walkmeni, dakle, hodajući ljudi, pa ovo su bili već diskmeni za CD-ove, i, recimo, kad se pojavio MP3, to je bila revolucija, jer je bio puno manji. Međutim, najveću revoluciju svakako je izazvao PC, odnosno osobno računalo, koje je čak bilo proglašeno za stroj godine 1982. i pojavilo se početkom 1983. na naslovnici časopisa Times. Što tiče razvoja umjetnosti i kulture, filmska umjetnost se ovdje jako u ovom periodu jako razvila, ali je postala i važna privredna grana do danas. Znate da su budžeti nekih filmova strašno veliki i nadmašuju njihovu umjetničku vrijednost, tako da film postao i produkcija. Televizija je počela okupljati obitelji, životni standard je doveo do toga da su svi mogli si priuštiti televizor, pa su se onda kupljali oko njega, i ona je slala i određene, dakle, političke i društvene informacije i utjecaje. Što se tiče, recimo, filma, vjerojatno vam je poznato da su i među Hrvatima da imamo dobitnike Oscara za animirani film 1961. To je bio crtić Surogat Dušana Vukotića iz Zagrebačke škole crtanog filma, koja je bila vrlo, vrlo ugledna, i to je bila potvrda njezine kvalitete. Što tiče književnosti, možete se dosjetiti, pripremate se za maturu pa se dosjetite koje su književni pravci zastupljeni u ovom periodu, koji su najpoznati hrvatski svjetski književnici, koja im je tematika i sl. Hrvatski filmski glazbeni festivali su jako imali utjecaj na razvoj kulture u Hrvatskoj, pa možete potražiti koji su bili. Pa koje su filmski glazbene uspješnice, dakle, filmovi, pjesme se pojavila, a danas su još popularni. Koji su najpoznati glumci i glumice
Hrvatske SFRJ. Što tiče glazbe, glazba se jako promijenila, otvorila i postala izraz prvo društvenog bunta, a zatim nešto što se podrazumijeva, dakle izraz osobnosti. Posebice rock and roll glazba koja je proizašla u mnogo čemu iz glazbe američkog juga, a poslije se proširila na cijeli svijet i postala je način onako globalnog povezivanja mladih. Imala je veliki utjecaj na popularnu kulturu, ali i društvena zbivanja, jer se dakle upravo preko rock glazbenika i njihovih tekstova pjesama i glazbe pokušalo utjecati na društvenu i političku stvarnost i buniti se protiv nekih događaja. Recimo, veliki festivali poput Woodstocka 69. su imali zadatak, on je imao zadatak na neki način se odupreti ratu u Vijetnamu i bio je vrhunac hippie pokreta, dok je Live Aid 1985. okupio sve glazbenike svijeta da bi se pomoglo gladnima u Africi, a dakle potaknuo ga je Bob Geldof, glazbenik. Možete istražiti koji su bili prvi hrvatski rokeri. U kakvim su uvjetima hrvatski rok glazbenici mogli djelovati s obzirom na političke uvjete u socijalističkoj Jugoslaviji, jer je to ipak bila glazba sa zapada. Eto, možete istraživati o tome. Posebice važno i zanimljivo razdoblje hrvatskog novog vala i cijela ta društvena zbilja oko novog vala, oko načina ponašanja mladih, izlazaka, njihovih simbola kojima su se raspoznavali, pa možete istraživati koje su bili najpoznatiji glazbenici, koja je bila tematika pjesama, gdje se izlazilo tada, što su koncerti njima značili danas, a što znači danas i slično. Možete uz pomoć ukućana i rođaka istražiti kako su se vaši vršnjaci zabavljali u razdoblju 70. i 80. godina. Pa vidjeti malo sličnosti, razlike, zašto je u svakom razdoblju postojalo neke sličnosti, a u čemu se očitovale razlike i čime su one bile uzrokovane. Što se tiče sporta, sport je doživio isto vrhunac krajem 20. stoljeća, početkom 21. Nažalost, i on je u mnogo čemu zahvaćen i politizacijom i industrijom, ali je ipak nešto što svi volimo i što se i dalje jako potiče. Olimpijske igre su vrhunac svakog sporta, među najpoznatijima su one dakle, u Los Angelesu i Moskvi koje su bile međusobno bojkotirane u hladnom ratu od Amerikanaca, odnosno Sovjetskog saveza. Zatim olimpijske igre u Minhenu koje su obilježene i dakle, terorističkim aktivnostima kada je ubijeno 11 izraelskih sportaša. Krivci su bili palestinska teroristička organizacija, a neki sportaši su dan danas pojam, poput recimo Karla Lewisa, Marka Spica i nekih drugih, koji su jednostavno pojam velikih, velikih svjetskih sportaša, Pele, Maradona i tako dalje. Možete tražiti koje su najdulje olimpijski rekordi. Pa onda koje su bili uspjesi hrvatskih sportaša poput Đurđice Bjedov, plivačice Mate Farlova, boksača Matija Ljubeka, dakle kajakaša, dakle koji su njihovi veliki, veliki uspjesi na kojim olimpijskim igrama. Svjetska i druga prvenstva poput nogometnih, rukometnih su isto bila obilježena i uspjesima hrvatskog sporta, unatoč tome što su oni bili uklopljeni i u Jugoslaviju. Možete istražiti koje su najveći uspjesi hrvatskog sporta nakon osamostaljenja. Kad je na kojem svjetskom prvenstvu Hrvatska prvi put samostalno nastupila? Koliko imamo olimpijskih odličaja do sada? Što se tiče Nobelove nagrade, ona je predstavljala vrhunac za svakog znanstvenika i humanitarnog djelatnika i možete istražiti koje su, recimo, dobitnici Nobelove nagrade za mir. Ona je često, nažalost, pogotovo u zadnje vrijeme, malo ispolitizirana, a to ipak govori o smjernicama razvoja svijeta. Ovo je majka Tereza koja je dobila Nobelovu nagradu 1979. za humanitarni rad u misijama u Aziji. Inače, porijeklom je Albanka, rodom iz Skopja. Za one koje žele znati više, poslušajte govor Martina Luthera Kinga prilikom preuzimanja Nobelove nagrade i usporedite sa njegovim političkim djelovanjem. Istražite popis dobitnika. Nobelovci hrvatskog porijekla su bili Laoslav Ružička, još 39. za kemiju, rođen u Vukovaru, Ivo Andrić, rođen u Travniku, hrvatskog porijekla, 1961. za književnost, i Vladimir Prelog, 1975. za kemiju, rođen u Sarajevu, ali je djelovao u Zagrebu.
zadatak. Istražite biografije svakog od navedenih Nobelovaca, nađite neke poveznice među njima i pronađite koje znanstvene obrazovne institucije nose njihova imena. Dosegnuća hrvatskog znanstvenika je, recimo, zanimljiva suma Meda Paurin i istražite koji su današnji znanstvenici izumitelji najpoznatiji. Evo, ovo je literatura koju smo koristili. Možete vidjeti. I evo, pozdravljam vas. Vidimo se sljedeći puta. Doviđenja.